Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Napravi lako, evo kako. U ovom video receptu za vas sam pripremila čokoladnu mus tortu. Prije nego što krenemo, želim da se uvjerim da ste pritisnili subscribe dole ispod videa. Za ovu tortu ja sam koristila okrugli kalup dimenzija 15 cm, a vi možete, ukoliko imate veći, poduplati sastojke. Sve sastojke ću vam također ostaviti i u komentaru ispod. Pa da počnemo. Za ovu tortu trebat će nam 3/4 šolje brašna, 2 kašike kakaa, pola kašike praška za pecivo, 1/4 kašike sode bikarbone. Sve to prosijte. I sjedinite dok ne bude ravnomjerno raspoređen svaki sastojak. Nakon što ste sve sjedinili, u smjesu dodajte 1/4 šolje šećera, 1/4 šolje ulja, možete koristiti obično suncokretovo ili maslinovo, i 1 espresso kafu. Kao zamjenu za espresso kafu možete dodati i Nescafe Classic. Sjedinite sve sastojke ponovo, a umeđu vremenu uključite rernu da vam se grije na 180 stepeni. Smjesa treba da izgleda otprilike ovako. Pripremite kalup i oblozite ga papirom za pečenje. Smjesu sipajte u kalup i ravnomjerno je rasporedite. Pečite na 180 stepeni 8 do 10 minuta. Dok se kora peče, mi ćemo pripremiti kremu. Treba će nam 1 šolja slatke pavlake koju ćemo lagano umutiti. 1/4 šolje šećera u prahu. I 2 kašike kakaa. Sve to još malo mutite dok ne dobijete ravnomjerno raspoređene sastojke u smjesi. Krema za ovu čokoladnu mus tortu izgleda ovako. Kremu ostavite sa strane, a kora nam se umeđu vremenu pekla, te smo je izvadili iz rerne i prohladili. Oblikujte je po vašem kalupu, moja dimenzija 15 cm. Thank you.
koru stavite i kavu koju ste prethodno odložili papirom za pečenje. Preko kore ravnomjerno rasporedite kremu. Nakon što rasporedite kremu, tortu stavite na hlađenje 20-30 minuta. Dok se torta hladi, mi ćemo pripremiti čokoladni ganaš. Prokuhanu vodu sipajte i preko sipajte pola šolje slatke pavlake i pola šolje tamne čokolade koju ćete otopiti na pari. To također možete uraditi i u mikrovalnoj, a možete i na ringu. Vrijeme je da tortu izvadimo iz kalupa, te je prebacite na neku metalnu posudu kako bi mogli napraviti ganaš kako treba. I kako bi svi ostaci kapali ispod. Istopljenu čokoladu i slatku pavlaku sipajte preko torte. Radite to polako kako bi se ravnomjerno rasporedilo. Tortu dodatno ukrasite po želji. Ja sam koristila srebrne kamenčiće kako bi dobila dodatni sjaj. Vi možete ostaviti jednostavno ovako bez ukrasa, a možete dodati i dekoraciju. Prijatno!